Dobrodošli u financijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Danas su u Sarajevu Savez Sumero i Federalno ministarstvo rada i socijalne politike organizovali javni događaj Provedite 24 sata u zavodu, čiji je cilj podizanje svijesti javnosti o teškim uslovima u kojima žive osobe sa intelektualnim poteškoćama. Ovaj projekat je podržala i Raiffeisen banka. Raiffeisen bank Bosne i Hercegovine je već poznata kao institucija koja vrlo ozbiljno shvaća društvenu odgovornost. Mi sami radimo na integraciji ljudi sa teškom invaliditetom. Na jednoj strani mi otklanjamo sve prepreke na ulazu naše zgrade, mi educiramo naše djelatnike kako da radi s ljudima sa invaliditetom. Na drugoj strani mi sami i zapošljavamo ljude sa invaliditetima. Sistem socijalne zaštite u Bosni i Hercegovini je na neki način loše riješen u smislu zbrinjavanja ove populacije u zavodima, tako da želimo približiti ljudima smještaj kako je sada stanje u zavodima. Ovaj projekt zajedno u suradnji sa organizacijom Sumero odlučili smo se da bismo najprije javnosti pokazali otprilike kako to izgleda živjeti u zavodu, jer mislim da 99% ljudi uopće ne zna kakva je situacija tamo. Danas i sutra svi građani mogu svojim prisustvom dati doprinos podizanju svijesti javnosti o kršenju prava osoba s intelektualnim i psihičkim teškoćama.